30 godina jebi ga, to je bilo ne. Ma, pre dobro. Šta neće? Pre dobro, pre dobro. Ovo je fotografija. Ako možete da mi ključ ostaje, to ga pojavlja. Ovo je lijepo izgled. Da. Tomislav Mihotić, član stožera i državni tajnik za infrastrukturu u Ministarstvu mora, prometa i infrastrukture. Prema zacrtanome danas postavljamo prve kontejnere. Na terenu je trenutno 7, tijekom dana će biti prvi 14 kontejnera tu dovezeno i postavljeno. Sve skupa je ovdje na cijelom ovom prostoru zamišljeno. 81 stambeni kontejner, 15 zajedničkih sadržaja, tu će biti i kuhinja, tu će biti i zdravstvene ustanove, tu će biti i psihoterapija. Znači, sve skupa 81 plus 15 u ovom stambenom dijelu. Osim samih kontejnera, zamišljen je prostor da bude na takav način uređen, da bude ljudima primjeren za život, da ljudi imaju sve uvjete kao da su u malom gradu. Znači, osim što će imati i čitaone i te zajedničke sadržaje, oko kontejnera će biti zelenilo da što primjerenije izgleda, popločat ćemo im i prostor oko kontejnera da mogu nešto iznijeti vanka kad bude lijepo vrijeme, da jedan dio vremena mogu i tu provesti. I ovaj cijeli prostor će biti infrastrukturno opremljen i pripremljen do 13.2., znači do iduće subote. U tom periodu očekujemo da će i prvi stanovnici unutra useliti i dobiti normalno primjerene uvjete za život. U drugoj fazi cijelog projekta realizirat će se onaj drugi dio gdje su predviđeni poslovni sadržaji. Investitor cijelog projekta je grad Petrinja, pogotovo taj poslovni dio će oni skupa sa poduzetnicima koji su zainteresirani doći na ovaj prostor, osmisliti, mi ćemo im pružiti sve infrastrukturne, mi kao stožer, sve infrastrukturne uvjete da se mogu pripojiti, da mogu ti objekti početi funkcionirati, normalno živjeti i raditi. Kada se očekuju prvi ljudi evo, u ovim kontejnerima, a nakon toga i prvi poduzetnici? Pa rekao sam, cijeli ovi prostor stambeni, bit će do iduće subote gotov. A onda, kad je gotov, kad se naprave svi atesti, vode, struje, već što je potrebno, kanalizacije,
čak i internet će imat i to, imat će optičke kablove dovedene do svojih objekata. Onda nakon svih tih atesta, nakon što bude potpuna sigurnost uspostavljena, osigurat će se ljudima da uđu unutra i počnu živjeti. Znači ovdje se planira da će oni biti do početka obnove u principu, jel? Tako očekujemo, normalno da ćemo sve napraviti da obnova što prije bude gotova i da se što prije normalno oni vrate normalnom životu i svojim kućama. Ali do tada je sigurno da će ovo biti prostor gdje će se živjeti s jedne strane, a raditi s druge strane. Koliko tvrtki ovdje radi na ovom? Pa dobro, glavni nositelj cijelog posla, onaj koji je mobiliziran je tvrtka Štrabak, a mi smo normalno tu i lokalne firme koje, komunalna poduzeća koja rade na dijelu vode, na dijelu elektroopskrbe, uključili da elektroopskrbe sigurno da rade skupa s njima.